processing these guys. You're still working them? Okay. Make them drop. We got it. You got the dudes you need? Vojna vježba nas uvijek podsjeti što je u stvari vojnički poziv. To je da budete spremni za obranu domovine, a to postižete samo kroz uporno i neprestano vježbanje i profesionalizam. Budite spremni da su Hrvatske oružane snage spremne i voljne preuzeti svoj dio tereta i odgovornosti u kolektivnoj obrani kako saveza, saveznika, tako i partnera. Prednost ovih JSET-a s našim strateškim partnerima je razmjena iskustava. Znači, ono što se događa, mi imamo određena neka iskustva i znanja iz naših područja djelovanja, znači što se tiče naših misija i naših područja interesa. Također, znači, naš strateški partner, američki silovci, oni imaju svoje angažmane po svijetu. Iskustva koja tamo steknu i naučne lekcije, te neke standardne tehnike i postupke donose naše zajedničko vježbavanja i tu se dolaze taj razmjene iskustava gdje na neki način i njihova iskustva postaju naša iskustva i obrnuto na taj način razvijemo vlastite sposobnosti i mogućnosti.